Recimo, kada si došla, da li su bili neki problemi administrativne, pre svega birokratske prirode, viza, ostanak, ili je to kod tebe tako sve? Pa, u principu trebalo je ispuniti sve, naravno, uvjete. Bili su ti uvjeti upisa. Znači, jedan od uvjeta je bilo da se mora upisati fakultet u svojoj domovini, da bi se moglo uopće dobiti kao stranac pristup ovdje na fakultet. I to je bila ta osnova, onda je sve vuklo, znači to je ono, upis fakulteta, na fakultetu je omogućilo onda i ostvarivanje vize i ovaj ostali administrativni dio. Znači onda kada je krenulo nije bilo nekih većih problema, barem koliko se sjećam. A kasnije bila... prebacivanje sa studentske vize na radnu? To je već bilo naravno malo druga situacija. Kad sam završila fakultet, onda je trebalo, znači posebno za medicinare je bio poseban uvjet da treba imati državljanstvo da bi se uopće moglo ući na staž i na te dalje. I tu je malo trebalo trikova dok sam dobila neku potvrdu. Znači, ono prvo mjesto je bilo kod jednog liječnika opće prakse i dok su to priznali kao potvrdu da, jer je trebalo neku dugoročniju garanciju za mjesto da bi dobila državljanstvo, tu je trebalo neko vrijeme. Međutim, onda kad sam dobila, onda je sve bilo kasnije bez problema. Ali glavni taj preduvjet je bilo, nažalost, za bilo kakvu karijeru u medicini da se dobije državljanstvo i da se onda može bilo šta dalje postizati. Da. U principu je, mislim da je prednost bila to što sam bila još dosta mlada, znači ono sa 18 godina praktički otišla od kuće i to je ono vrijeme kad čovjek kad se odluči živjeti sam, svakako je potrebna neka adaptacija. Na početku je naravno bilo ono teže uklopiti se u novu sredinu, uklopiti novi jezik. Iako sam učila u srednjoj školi njemački, ali naravno to je onda totalno drugi nivo, počinje se fakultet na novom jeziku. Sve je nekako zahtjevno. Međutim, kasnije unazad, recimo kad sam diplomirala i kad sam htjela nostrificirati diplomu, onda sam shvatila da ja na hrvatskom nemam pojma o medicini, nego da sam sve naučila na njemačkoj. Onda na nostrifikaciji se nisam mogla sjetiti, kako se kaže, zglob. Ono, to su te neke stvari, zato što je čovjek ipak ono relativno rano uđe u neki novi svijet, neke stvarno nove izazove i onda to prihvati kao razumljivo samo po sebi. Znači ovdje smo kod Hilmteichschlössla na Hilmteichu, na jezercu, koje je isto jedno od omiljenih mjesta i meni i gracerima, inače pogotovo gracerima koji žive u ovom dijelu. Taj Hilmteich je jedna onako isto mirna oaza gdje ljudi se dođu rado odmorit. Tu blizu je poznata staza za trčanje, a sam Hilmteich je mijenjao različite sadržaje od klizališta koje je bilo zimi jedno od omiljenih okupljališta pa do raznih drugih sadržaja. Trenutno je ovdje isto jedan jako popularni i lijepi dućan koji prodaje vrtnu opremu, malo ekskluzivniju, ali često se tu u Hilmteichschlösslu isto organiziraju i različite izložbe, tako da nedavno je čak jedna moja pacijentica imala izložbu slikarsku ovdje, pa je bilo otvorenje, tako da se uvijek rado dođe ovdje u ovaj dio. Na ovo mjesto, da. Da. A što je tebi važno mjesto? Pa zato što, recimo, u par navrata smo Joško i ja kad smo se upoznali znali doći ovdje zato što je onako lijepo, mirno je, može se fino na miru razgovarat, malo reflektirat o svemu što se dešava. Često se znamo isto društvo sa klinike poslije posla ovdje doći, malo proveselit, malo isto pričat o onome što se dešava na klinici, tako da je puno bilo lijepih uspomena i lijepih situacija koje sam ovdje provela. Sigurno je jedno od dražih mjesta.
do toga da smo često dolazili na klizanje ovdje sa djecom, da djeca nauče klizat dok je još to funkcioniralo. Ovdje, tako da je to isto jedna od komponenta. Pa reci mi onda, nakon svih tih godina, da li možeš da kažeš da si se integrisala i da si prihvaćena u društvu? Ovisi o u kojem segmentu društva. Ja mislim recimo da sam stručno prihvaćena kao rijetko ko. I na tom nivou se osjećam potpuno integrirano, ono gdje mi možda, gdje uvijek ostane te neki osjećaj da bi moglo i više i bolje, to je na onom svakodnevnom nivou gdje u stvari uvijek ostane to neko pitanje da li je to što se dešava možda pitanje integracije ili neintegracije, pitanje mojih shvaćanja i pitanje shvaćanja okoline i tu uvijek ostane ta neka nesigurnost da možda nešto što se dešava je upravo zato što je to, što sam tog porijekla i što nisam odavde. Ali u principu mogu reći ono da se ipak osjećam s obzirom na okolnosti dosta dobro integrirana ovdje. Da li se osjećaš kao Austrijanka ili kao nešto drugačije? Prvenstveno se osjećam kao čovjek i mislim da to mora opet postajati sve bitnije, znači to biti na prvom mjestu, a onda i šta je čovjek po nacionalnosti i po svim ostalim karakteristikama. Sigurno se po nekim karakteristikama u međuvremenu već osjećam i kao Austrijanac, zato što živim već dovoljno ovdje da sam prihvatila mnoge stvari koje su me tu obilježile, ali se još uvijek osjećam i dovoljno različito od Austrijanaca samim tim što sam tog porijekla i to me zauvijek odredilo kao drugačiju osobu. Tako da, dijelom, da, dijelom ne.